Posjetili smo talijansku zajednicu u Savudriji koja je osnovana prije 60 godina kako bismo se upoznali s njihovim aktivnostima i načinu rada putem kojeg teže očuvanju talijanske kulture, tradicije i jezika. Ova talijanska zajednica broji 300 članova od kojih 150 su aktivni. Tom smo prigodom porazgovarali sa predsjednicom talijanske zajednice. Imamo znači različite skupine aktivnosti, imamo mladih pjevača, imamo gimnastiku za djecu, imamo gimnastiku za odrasle, znači za posturu, za tijelo, i imamo isto crossfit gimnastiku, isto tako za žene koje hoće nešto, neki trening malo jači. Imamo grupu harmonikaša, diatoničke harmonike. I imamo grupu Bimbin Arte, što bi bilo djeca u kulturi, znači crtaju i tako. I plus imamo grupu multimedijalnu, znači gdje uče stvarati video. Reci nam, evo, ta kulturna grupa, što djeca najviše crtaju? Ma mislim, inače učiteljica ih sprema neku, ne znam, neku tehniku, daje im neku temu i onda na račun toga one stvore. Da li bi to bio crtež, da li bi to bilo nešto sa plastelinom. Mislim, kreativnost tu djeteta je uvijek prisutna. Zajednica Talijana Savudrija ima već 8 godina iskustva sa tradicionalnom manifestacijom Extempore, koja uključuje djecu svih osnovnih škola tog područja. Radi se o kreativnim radionicama crtanja, a radi epidemiološke situacije ova se manifestacija održala online. Djeca su skenirane crteže slala putem maila, a najbolji su se radovi i nagradili. Kako je ova pandemija utjecala na vaše aktivnosti? Rekla bi dosta je utjecala, znači sigurno socijalizacija koja je bila prije prisutna bila je puno manje. Na račun toga onda smo se opredijelili da se nađemo više vani u prirodi i tako to nam je bio jedan input da stvorimo više aktivnosti prema prirodi. Tu nam je nastao taj cultural trekking, što je jedna aktivnost prilikom kojem ljudi šetajući upoznaju naše punktove koji su povijesno važne i uz šetnju znači druže se i ne riskiraju ništa zbog COVID-a. Isto tako, tom prilikom smo dali odštampat neke razglednice starih vremena Savudrije, tako da kad su ljudi šetali kroz tih punktova, mogli su uvidjeti na te lijepe slike. Navedene aktivnosti će se u budućnosti nastaviti, te će se organizirati ponovno kulturni trekking namijenjen djeci 4. razreda osnovnih škola, te će se uvesti jedna nova sportska aktivnost, a to je veslanje. Zajednica Talijana Savudrija ima novu prostoriju gdje obavlja svoje aktivnosti, te u tijeku je restauracija novoga prostora koji se financira sredstvima fondova Talijanske unije.